Ništa od dvotrećinske saborske većine, pa je HDZ odlučio da sutra neće biti glasanje o slanju hrvatskih časnika u NATO misiju UNSAT-u. Premijer poručuje da će sve nedoumice oporbi doći razjasniti zamjenik glavnog tajnika NATO-a. Katarina Brečić. Kako poziv oporbi da podrži NATO misiju nije uspio, vladajući su prijedlog povukli. Odgađamo glasovanje sada i glasovat ćemo kad se steknu uvjeti i vjerujem da možemo ostvariti dvotrećinsku većinu. Prvo uoči sjednice vlade. Može. Pa opet nakon, premijer je objašnjavao što znači misija UNSAT-u. Niti jedan hrvatski časnik neće ići u Ukrajinu, kaže. Ne samo da još jednu stvar, ne, ovo je najvažnije, ovo drugo je sve nebitno. Namjerava na sjednicu Odbora za obranu pozvati zamjenika glavnog tajnika Sjevernoatlantskog saveza da sve objasni prije novog glasanja. Znači, dat ćemo opoziciji još jednu šansu, da malo promisle. A što se tiče konzekvenci Milanovićeve politike i neke slijepe politike slijeđenja njegovog narativa od strane SDP-a, on će kao epilog imati jedino isključivo to da su oni stali u potpunosti, se svrstali u narativ Rusije. Toj sjednici predsjedaće SDP-o Bauk, koji ovako komentira dolazak zamjenika šefa NATO-a Marka Rutea. Ako nije Rute, bolje da šute. I smatra da HDZ povlači odluku o glasanju zbog predsjedničke kampanje. Ocjenjujem da žele još malo držati temu u navodne znakove živom kako bi svom kandidatu pokušali pomoći, mada sumnjam da tu ima prevelikog prostora za pomoć. Predsjednik Milanović odgodi glasanja bez komentara. Posljednji se put oglasio videom u kojem ismijava svog protukandidata Dragana Primorca, koji je nakon izjave premijera da će NATO časnici za vezu biti u Ukrajini i dalje tvrdio da neće nitko. Da NATO časnici ne mogu i neće biti upućeni na teritoriju Ukrajine. Odgoda glasanja iznenadila je člana vladajuće većine Ivana Penavu. Teško će se, kaže, dostići dvotrećinska potpora. I on odluku o sudjelovanju časnika u NATO misiji vidi kao dio kampanje. To nije ta razina koja bi trebala dovoditi do podjela između čelnih aktera na hrvatskoj političkoj sceni. I doista se čini da će se teško nešto promijeniti kada odluka opet dođe pred zastupnike. Nitko nas neće povući za uši, ne znam, doće netko iz NATO-a pa će nam reći: ej dečki, malo ste se zaigrali, morate glasovati ovako ili onako. Da sada da pitate građane po cesti, 50% ih misli da hrvatski vojnici trebaju ići na ukrajinsko bojište, a 50% ih misli da su svi oni koji za to neće dignuti ruku za izlazak Hrvatske iz NATO-a. A pitat će se i dalje, jer HDZ ne otkriva kada će prijedlog konačno dati na glasanje. Rok za odluku je do kraja godine, kada su i predsjednički izbori.